U današnjoj emisiji pogledajte. Papa Franjo se postepeno vraća u običajnim susretima i aktivnostima koji su do sad bili obustavljeni zbog pandemije. Kako je protekla beatifikacija Franje Marije i Ordena od križa, utemeljitelja salvatorijanskih redovnika i redovnica? Samo u emisiji Svijet očima Vatikana. Nakon popuštanja epidemioloških mjera u Italiji i Vatikanu, Sveti Otac ponovno ima raspored ispunjen brojnim susretima i događajima. Papa Franjo susreo se s američkim izaslanikom za klimu Johnom Kerryjem, koji je došao u Rim kako bi sudjelovao na Vatikanskoj konferenciji o financijskoj solidarnosti i klimatskim promjenama. Kerry je za Vatican News rekao kako je papin utjecaj daleko snažniji nego utjecaj predstavnika drugih zemalja. John Kerry boravi u Europi kako bi se sastao s vladinim dužnosnicima i predstavnicima poslovnog svijeta prije konferencije Ujedinjenih naroda na temu klimatskih promjena, koja će se održati u Glasgowu. Sveti Otac je 13. svibnja primio predsjednika svoje matične države Argentine, Alberta Fernandea, koji je u posjet papi došao sa suprugom i vladinim dužnosnicima. Dvojica čelnika razgovarala su o odgovoru zemlje na probleme koje je uzrokovala pandemija, kao i o tamošnjoj financijskoj i političkoj situaciji. Papa Franjo se 10. svibnja susreo s predsjednikom Republike Latvije, Egilsom Levicom i njegovom suprugom. Povodom proslave 100-godišnjice diplomatskih odnosa između Svete Stolice i Latvije, papa i predsjednik su razmijenili prigodne poklone. Sveti Otac susreo se i s njemačkim ministrom vanjskih poslova Masom. Ministar je papi poklonio komadić Berlinskog zida, na što je Sveti Otac reagirao, rekavši kako je Berlinski zid bio uzrok velikih patnji. Sveti Otac je ministru vanjskih poslova poklonio bareljefnu skulpturu Noe. Papa Franjo ugostio je nadbiskupa Toleda, monsignora Francisca Serra Chaveza, koji je 2020. godine postao primas Španjolske. U pratnji nadbiskupa bili su gradonačelnik Toleda, generalni vikar nadbiskupije i predsjednik veća zajednice Castilla-La Mancha. Gradonačelnik je papi Franji poklonio personalizirani nogometni dres. Sveti Otac je na poklon dobio i kopiju legendi o Don Quixotu, keramičku vazu Talavera i kip Gospe od Guadalupe. U svjetlu nedavnog vojnog puča u Mijanmaru, Papa Franjo predslavio je svetu misu za sve vjernike iz Mijanmara koji žive u Rimu. Sveti Otac ih je tom prilikom pozvao da ne gube nadu dok je u njihovoj domovini prisutno toliko nasilje. Custodire la fede è tenere lo sguardo alto verso il cielo. Zadržati vjeru znači zadržati pogled uprt prema nebu, dok se ovdje na zemlji bitkama koje se vode prolijeva nevina krv. Zadržati vjeru znači ne pristajati na logiku mržnje i osvete, već uprti pogled u Boga ljubavi, koji nas poziva da jedni drugima budemo braća i sestre. Mijanmar ima 54 milijuna stanovnika, od kojih 1% čine katolici, a 90% budisti. Papa je katolike iz Mijanmara koji žive u Rimu pozvao na izgradnju bratstva. Na kraju svete mise svećenik iz Mijanmara je zahvalio papi na skretanju međunarodne pozornosti na krizu u njegovoj domovini.
15. svibnja u Bazilici Svetog Ivana Lateranskog u Rimu blaženim je proglašen Franjo Maria Jordan od Križa, utemeljitelj družbe Božanskog spasitelja, odnosno Salvatorijanaca. Papa Franjo je odobrio završetak beatifikacije i proglašenje blaženim nakon što je priznato čudesno izlječenje nerođenog djeteta u Brazilu. Roditelji djeteta koji su članovi laici salvatorijanske obitelji molili su se zaštitniku djevojčice koje je dijagnosticiran teški oblik koštane displazije u 23. tjednu trudnoće. No, djevojčica je rođena potpuno zdrava 8. rujna 2014. godine na obljetnicu smrti blaženog Franje Marije Jordana od Križa. Djevojčica koja danas ima 6 godina prisustvovala je svetoj misi prilikom koje je održana beatifikacija. Il suo zelo apostolico sia d'esempio. Neka njegova apostolska revnost bude primjer i putokaz onima u crkvi koji su pozvani donositi Isusovu riječ i ljubav u svako okruženje. Salvatorijanci danas broje oko 3100 članova u 45 zemalja na 6 kontinenata, te se uglavnom bave misionarskom djelatnošću. Postoji i ženski ogranak Salvatorijanki. U Vatikanu je 11. svibnja objavljeno apostolsko pismo u obliku motu propria pape Franje Antiquum Mysterium, kojim se ustanovljuje služba katehete. Ova služba, koja traje čitav život, bit će vezana uz biskupiju, te će služiti kao pomoć diecezanskom biskupu. Pismo je predstavljeno na konferenciji za novinare, koju je vodio predsjednik Papinskog vijeća za promicanje nove evangelizacije Monsignor Rino Fisichella i delegat za katehezu Papinskog vijeća za promicanje nove evangelizacije Monsignor Franz Peter Tebarts van Elst. Ova služba uspostavlja se nakon objavljivanja katehetskog direktorija te laicima omogućava da vrše službu katehete, čime je odgovoreno na jedno od velikih pitanja o kojem se raspravljalo na sinodi o Amazoniji. Kako održavati katehezu za sekularizirane zajednice? Vatikanska kongregacija za bogoštovlje i disciplinu sakramenata uskoro će objaviti obred uvođenja u novu laičku službu katehete. Svijet očima Vatikana. Prošle su 134 godine od rođenja svetog Padre Pija iz Pietrelcine, čovjeka koji je više nego itko drugi doživio velik misterij boli. Padre Pio poznat je kao ispovjednik i duhovni učitelj koji je u povijesti crkve ostavio dubok trag. Krsno ime Padre Pija je Francesco Forgione. Rođen je 25. svibnja 1887. godine u Pietrelcini, u maloj provinciji Južne Italije, u skromnoj seoskoj obitelji. Njegovi roditelji bili su Grazio Forgione i Maria Giuseppa Denunzio. U dobi od 10 godina Francesco je izrazio želju da postane redovnik. Njegov otac Grazio je, kako bi mu omogućio da slijedi svoj poziv i započne studij, emigrirao u Sjedinjene Američke Države. 6. siječnja 1903. godine, u dobi od 16 godina, Francesco ulazi u novicijat reda manje braće Kapucina, te uzima ime Pio. Nakon 6 godina studija, zaređen je za svećenika. 20. rujna 1918. godine, njegov se život zauvijek promijenio. Toga dana u San Giovanni Rotondu, gdje je neko vrijeme živio, dobio je stigme na rukama, boku i stopalima. Stigme Padre Pija izazvale su veliku pozornost javnosti, te često bio klevetan i optuživan od strane neprijatelja. Iz tog je razloga Sveta Stolica odlučila izdati dokument sukladno kojem Padre Pio 2 godine nije smio ispovijedati, javno slaviti svetu misu i biti u kontaktu s vjernicima. Unatoč svemu proživljenom, život Padre Pija tijekom sljedećih 50 godina ostao je isti.
Živio je život duboke i stalne molitve. Preminuo je 23. rujna 1968. a svetim ga je u lipnju 2002. godine na Trgu Svetog Petra proglasio danas sveti Ivan Pavao II. Svake godine milijuni hodočasnika dolaze u San Giovanni Rotondo kako bi molili svetog Padre Pija za zagovor i kako bi dublje upoznali život ovog skromnog redovnika koji je u svom tijelu živio duhovnost križa. Očima Vatikana. Papa Franjo uputio je apel za prekid rastućeg nasilja u svetoj zemlji. Sveti otac je izrazio zabrinutost zbog sukoba u kojima je poginulo više od 100 ljudi, među kojima su i mnoga djeca. Njihova smrt znak je da se ne želi graditi budućnost, već da je namjera njeno uništenje. Sveti otac je uputio apel za uspostavljanje mira u regiji, pozivajući mjesne čelnike i međunarodnu zajednicu da osiguraju mir i da mole za mir i pravdu u regiji. Monsignor Peter Vacari je predsjednik Papinske katoličke udruge za pomoć na Bliskom istoku, udruge koja na Bliskom istoku pruža humanitarnu i pastoralnu potporu. Monsignor Vacari kaže kako udruga zajedno s Papom Franjom i predstavnicima kršćanskih crkava poziva na mirno rješavanje sukoba. Nadamo se kako će svi uvidjeti da je mir pravi plod pravde. Za nas je veoma važno pitanje poštivanja posebnosti grada Jeruzalema. U ovakvim okolnostima prisjećamo se retka psalma 122. Molite za mir Jeruzalemov. Kako bi došlo do mira u Jeruzalemu, kako bi se on u potpunosti ostvario, moramo biti posvećeni pravednosti. Latinski Jeruzalemski patrijarhat je tijekom vikenda ponovno pozvao na uspostavljanje principa pravednosti, naročito kada je u pitanju status quo koji je u Jeruzalemu toliko važan za religije i poštivanje prava na održavanje svih bogoslužija u Jeruzalemu. Papinsku katoličku udrugu za pomoć Bliskom istoku osnovao je Papa Pio 11. 1926. godine, a sjedište udruge nalazi se u New Yorku. Sveti otac i italijanski premijer otvorili su u petak 14. svibnja radove inicijative Opće stanje nataliteta. Inicijativa je usmjerena radu na demografiji. To pitanje je osobito aktualno postalo zbog posljedica koje uzrokovala pandemija. Sveti otac je upitao:
Što je naše blago? Što je blago našeg društva? Djeca ili financije? Što nas više usrećuje? Obitelj ili prihodi? Talijanska populacija kontinuirano stari jer se rađa sve manje djece, a takva pojava povezana je sa strukturalnim i zakonskim propisima države. Talijanski natalitet je jedan od najnižih u Europi. Ako obitelji danas nisu u središtu, neće biti niti u budućnosti. Obitelj sve pokreće. Sveti Otac je naglasio kako je dar života prvi dar koji je dobila svaka osoba. Riječi Pape Franje pomažu i organizatorima Hoda za život u Italiji, koji se ove godine održava po 10. put. Virginia Coda Nunciante je jedna od organizatorica talijanskog Hoda za život. Cilj ovogodišnjeg Hoda za život je nastavak borbe. Ta borba je više no ikada aktualna nakon godine zatvorenosti i nakon godine u kojoj su mnoge države u svijetu izglasale zakone o abortusima, te su i mlađim djevojkama omogućile abortus uz korištenje abortivnih pilula. Dakle, naša poruka je jača no ikada. Virginia kaže kako je najvažnije postignuće u proteklih 10 godina rasprava o životu, koja se sada odvija na javnom trgu, jer Italija proživljava jednu od najgorih demografskih zima ikada. Kao što znate, Italija je bila jedna od zemalja u Europi koja je imala vrlo visok natalitet, te su sve obitelji bile mnogobrojne. No to se počelo mijenjati nakon što je donesen zakon o abortusu. Prvo je izglasan zakon o rastavi, a potom i o abortusu 1970. i 1978. godine. Podaci iz 2020. pokazuju kako je Italija imala najniži natalitet od razdoblja Drugog svjetskog rata. Tada je natalitet bio toliko nizak zbog rata. Opće stanje nataliteta, inicijativa koja je održana tjedan dana prije talijanskog Hoda za život, je prvi pro-life sastanak koji je okupio razne direktore poduzeća, novinare, glumce, sportaše i talijanske političke čelnike, uključujući talijanskog premijera i Svetog Oca. Sveti Otac je poručio: pomozimo jedni drugima, dragi prijatelji, kako bismo imali hrabrosti dati i birati život. Očima Vatikana. Svake godine u mjesecu svibnju na Papinskom sveučilištu Svetog Tome Akvinskoga u Rimu održava se tradicionalna procesija u kojoj se presveti oltarski sakrament pronosi dvoranama i hodnicima sveučilišta. Ovogodišnju procesiju predvodio je kardinal George Peel, koji je 2019. osuđen na zatvorsku kaznu, od koje je oslobođen u travnju 2020. Kardinal je naglasio kako u vremenu provedenom u zatvoru nije mogao slaviti svetu misu, no njegova ljubav prema Euharistiji je sve više rasla. Za vrijeme tih 13 mjeseci zatvora nisam mogao prisustvovati niti slaviti svetu misu. Slušao sam mnoge protestantske propovjednike i postao sam još svjesniji važnosti liturgijskog slavlja. Euharistija uprisutnjuje Kristovu žrtvu koja prožima čitavo naše biće. Kardinal
Kardinal kaže kako je procesija na sveučilištu divan primjer vjere koja je vidljiva na djelu. What is interesting for a person of my age? Osobi mojih godina je zanimljivo vidjeti ljubav prema molitvi i klanjanju kod mladih. To je čežnja mladih za transcendentalnim, ali i želja za tišinom i mirom, jer žive u okruženju buke i rastresenosti. Studenti Papinskog sveučilišta Svetog Tome Akvinskoga u Rimu održavaju ovu tradiciju živom posljednjih 18 godina.